Dobro večer, poštovani gledatelji, u Otvorenom. U terorističkom napadu u Beču poginule su 4 osobe, 22 su ozlijeđene, jedan je napadač ubijen, uhićeno je 14 osoba povezanih s glavnim osumnjičenikom. U Austriji je proglašena trodnevna žalost. Prošli tjedan i napadi kod Pariza i u Nici. Počinitelji svih tih napada mlađe su osobe. Kako se Europa može boriti protiv terorizma, ekstremizma i radikalizacije u društvu? O tome ćemo u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti Marinko Ogorec, stručnjak za sigurnost sa Veleučilišta Velika Gorica. Dobro večer. Dobro večer. Branimir Vidmarović sa Sveučilišta u Puli. Dobro večer. Dobro večer. Damir Matković, bivši vanjsko-politički komentator HRT-a. Dobro večer. Dobro večer. I u Zadru Gordan Akrap, stručnjak za sigurnost. Dobro večer. Dobro večer. A uvodni prilog pripremila je Tamara Marković. Mirna bečka večer pretvorila se u panično bježanje pred naoružanim napadačem. Četvero je ljudi ubijeno, a više od 20 ozlijeđeno u terorističkom napadu koji je sinoć uzdrmao austrijsku prijestolnicu. U krvavi je pohod oko 20 sati krenuo Kuitin Feyzulahi, rođen i odrastao u Beču s austrijskim i državljanstvom Sjeverne Makedonije. Obučen u bijeli kombinezon koji simbolizira odlazak u raj, sa sobom je imao i lažni samoubilački prsluk za širenje panike. Likvidirala ga je policija. Početku napada sa svog je prozora svjedočio bečki rabin. Vidio sam kako je teško naoružani napadač s dugačkom puškom sinoć ciljao i pucao na ljude ispred barova i pubova. Bila je topla večer, noć prije zaključavanja i mnogi su ljudi vjerojatno željeli izaći. U napadu u blizini sinagoge ranjen je i policajac kojeg je spašavao očevidac. Ležao je ondje na zemlji, otišli smo odande cik-cak do telefonske govornice. Ondje je stajalo nekoliko policajaca. Vikali smo, leži ondje, pomozite mu. Hitna pomoć i bolničari stajali su preko puta, ali nisu se usudili prići. Pogledali smo se i otrčali prijeko. Učinili smo što je bilo potrebno. Jutro nakon napada u srcu Europe zastava na pola koplja. Do zuba naoružana policija patrolira dvomilijunskim gradom. Na ulicama Beča strah i zabrinutost. Hvala Bogu, bila sam kod kuće kada se dogodilo, ali saznala sam odmah putem interneta i Facebooka. Nešto poput ovoga moglo se očekivati. Beč je velik grad. Nakon Berlina i Pariza bilo je samo pitanje vremena. Ubijeni napadač dio je skupina od 90 austrijskih islamista za koje su sigurnosne službe znale da se žele priključiti islamističkim borcima u Siriji, navode austrijske istraživačke novine. Feyzulahi je u prosincu prošle godine uvjetno pušten iz zatvora na koji je bio osuđen zbog ekstremizma, ali je procijenjeno da nije opasan. Austrijske vlasti vjeruju da napadač nije bio sam. Uhićeno je 14 osoba koje se povezuje sa zločinom. Radimo pod velikim pritiskom, suočavamo se s vrlo izazovnom situacijom. Imamo 150 specijalaca iz zapovjedništva Kobra, razmještenih u središtu grada, 100 pripadnika Bečke jedinice za uzbunu Vega i velik broj naoružanih policijskih službenika. Austrijski kancelar položio je vijence za stradale i poslao poruku da nije vrijeme za podjele. Svi moramo biti svjesni da to nije sukob između kršćana i muslimana ili između Austrijanaca i imigranata. Ne, to je borba između velikog broja ljudi koji vjeruju u mir i nekolicine koja želi rat. To je borba između civilizacije i barbarstva, a mi ćemo se protiv toga odlučno boriti. Dok je ulicama trajala potraga za počiniteljem, četiri glazbenika Bečke opere svirala su Haydnov Kaiser kvartet kako bi umirili publiku i zadržali je na sigurnom. Napad je osudio i sam Europski vrh. Predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen izrazila je sućut austrijskom kancelaru. Oštro je osudila ovaj napad dostojan prijezira. Europska obitelj stoji čvrsto uz Austriju. Situaciju u Austriji prati Hrvatsko ministarstvo vanjskih poslova, koje ističe da među žrtvama nema hrvatskih državljana. Barbarski čin osudio je i premijer Plenković. Tu nema nikakvog generaliziranja, treba ići sa mjerama koje poduzimamo i zajednički i nacionalno kako bi to suzbili. I to u partnerstvu, međusobnom i sa svima koji tom procesu mogu pomoći. U raljama koronavirusa i terorizma prije nekoliko dana našla se i Francuska. Allahu Akbar, uzvikivao je napadač u Nici usmrtivši tri osobe. Nekoliko sati poslije slijedili su pokušaji terorističkih napada i u mjestima nedaleko od Avignona i Pariza. U svjetlu incidenta u Beču, francuski predsjednik poručuje nema predaje.
Znamo što su sinoć proživjeli Beč i Austrija, bol, strah, povrijeđenost. Ovaj čin pokazuje želju naših neprijatelja da napadnu ono što Europa predstavlja, a to su sloboda, kultura i vrijednosti. I zato nećemo popustiti. Kao odgovor na nedavne napade motivirane islamizmom, francuska vlada proglasila je najvišu razinu opasnosti. S napadima kojima je cilj širenje straha, Francuska se bori godinama. 14. srpnja 2016. datum je koji Francuska nikada neće zaboraviti. Tog je dana 31-godišnji vozač kamionom u Nici ubio 84 civila. Godinu prije, 2015. u koordiniranom terorističkom napadu u Parizu ubijeno je 130 nedužnih ljudi. Nultu stopu tolerancije na terorizam pokazala je i Velika Britanija, koja se s ekstremizmom također bori godinama. Incident koji je u toj zemlji ostavio najviše traga dogodio se u svibnju 2017. U Manchester Areni na koncertu američke pjevačice Ariane Grande napadač samoubojica raznio se bombom. Sa sobom je u smrt odveo još 22 ljudi. Njegov brat u kolovozu je osuđen na 55 godina zatvora zbog pomaganja pri kupnji, skrivanju i transportu sastavnih dijelova bombe. Sinoćni napad u Austriji šokirao je i najmnogoljudniju članicu Europske unije, koja poziva na međunarodnu borbu protiv terorizma. Ako se pokaže točnim da ovaj zločin ima islamističku podlogu, postaje jasno kako se protiv mržnje i terora moramo zajedno boriti. To ne smije i neće podijeliti naša društva. Osude čina mržnje stižu iz muslimanskog svijeta. Na ujedinjenje u širenju mira pozivaju Turska, Egipat, Iran, Saudijska Arabija, Ujedinjeni Arapski Emirati. Na Mir i Bratstvo na svom je profilu na Twitteru pozvao i Papa Franjo. Izražavam tugu i zgroženost terorističkim napadom u Beču, te se molim za žrtve i njihove obitelji. Dosta je nasilja. Ojačajmo zajedno mir i bratstvo. Samo ljubav može utišati mržnju. Islamska država preuzela je odgovornost za napad u Beču. Prema procjenama sigurnosnih službi Europske unije, od 2012. do pada Islamske države 2017. kalifat na području Sirije i Iraka u svoje redove regrutirao oko 1000 osoba sa Zapadnog Balkana. Dio je poginuo u borbama, a dio se vratio u matične zemlje. Na Facebook stranici HRT Otvoreno večeras vas pitamo kako se Europa može boriti protiv terorizma. Neke od komentara pročitat ćemo potkraj emisije. Prije nego što počnemo razgovor u studiju, idemo do Beča gdje je naš reporter Gordan Žvanović. Gordane, dobro ti večer. Kakva je situacija u Beču, evo 24 sata nakon jučerašnjeg terorističkog napada? Danas je i policijski sat od 20 sati, ali ne zbog tog napada, nego zbog lockdowna i policijski je sat dakle uveden. Pa se pretpostavlja da su jučerašnji dan napadač ili napadači zapravo iskoristili jer su znali da su brojni ljudi na ulicama otišli su u izlazak. Tako je, Damire. Večeras od 20 sati na snazi je ovdje u Beču policijski sat zbog pandemije koronavirusa, pa se evo i mi javljamo u neposrednoj blizini našega hotela kako ne bismo došli u probleme sa snagama reda. Međutim, ovdje u centru Beča cijeli je dan na snazi izvanredno stanje. U krugu oko područja gdje se odigrao teroristički napad, postavljene su policijske blokade, barikade. Isto tako u centru je i vojska, provode se rigorozne provjere. Naime, premda policija ne isključuje mogućnost da iza napada stoji samo jedan čovjek, isto tako u tijeku je potraga za mogućim suučesnicima. Umjesto uobičajenih prizora kakve smo naviknuli gledati iz Beča, gradske ulice, kao što možete i sami vidjeti, danas su puste i prazne, škole su bile zatvorene. Građanima je poslan apel da zbog vlastite sigurnosti ne napuštaju svoje domove. Oni malobrojni građani na koje sam uopće uspio naići i s njima popričati kažu mi kako su u strahu, kako su cijeli dan proveli u grču i kako se po prvi put ne osjećaju sigurni u vlastitom gradu. Kao što si spomenuo, jučer su mnogi odlučili izaći u grad kako bi iskoristili taj posljednji trenutak slobode prije uvođenja policijskog sata i upravo tu činjenicu iskoristio je i sam napadač ili napadači. Odabrali su 6 lokacija u centru oko središnje sinagoge. Riječ je o vrlo živopisnom dijelu grada, punom kafića i restorana, poznatom i pod nazivom Bermudski trokut. Prema izjavama svjedoka, napadači su počeli nasumično pucati prema ljudima koji su bili na terasama i u ugostiteljskim objektima i tako se odigrao ovaj strašan čin terora. Spomenuo si napadač ili napadači, govorilo se o drugom napadaču. Što je s njim?
Pa konkretno što se drugog napadača tiče, doista policija nije potvrdila da li on definitivno postoji ili ne. Dakle, kao što sam spomenuo, nisu isključili mogućnost njegovog postojanja i dalje se, dakle, vrše potrage za mogućim suučesnicima. Međutim, znakovito je možda da policija u sklopu svoje istrage upravo pretražuje tisuće video snimki koje su prikupili od građana koje su te video snimke zabilježili u vrijeme napada, dakle, u samom gradu. Do sad su prema podacima koje imam provjerili više od 50% prikupljenih materijala i za sad ono što je znakovito, nema niti jednog dokaza među tim snimkama o postojanju drugog napadača. Inače, zanimljivo je da je, što se samog napadača tiče, čuli smo o njegovom podrijetlu, vrlo brzo objavljena informacija o njegovom identitetu. Naime, to možda treba promatrati u kontekstu vrlo snažnog antimigrantskog sentimenta koji je ovdje prisutan. Vrlo brzo nakon samog napada razvile su se teorije o tome kako su napad izveli migranti koji su došli u Austriju. To se fino nadovezalo i na nedavne napade u Francuskoj, gdje su doista napade izveli migranti koji su u toj zemlji bili samo nekoliko mjeseci. Međutim, policija je, dakle, brzo otkrila identitet napadača u Austriji i time u stvari pobila ove teorije. Jer premda je riječ o mladiću albanskog podrijetla iz Sjeverne Makedonije. To je mladić koji je rođen, koji je odrastao ovdje u Austriji, u Beču. Njegovi roditelji nisu imali radikalnu pozadinu, niti radikalna uvjerenja. I on je radikaliziran, dakle, upravo ovdje u islamističkim džamijama u Beču. Zanimljivo je, prema posljednjim informacijama, isto tako, Islamska država preuzela je odgovornost za napad i proglasili su napadača vojnikom svoga kalifata. Još za kraj, Gordane, dakle, lockdown je od danas u Austriji. Škole i vrtići danas nisu radili zbog jučerašnjeg terorističkog napada. Kada se u tom dijelu očekuje normalizacija života? Škole, vrtići? Pa teško je očekivati normalizaciju života nakon ovako strašnog događaja da se dogodi preko noći. Vjerojatno bi najviše mira i sigurnosti građanima Austrije unijela informacija da je drugi napadač, ukoliko uopće postoji, doista i uhićen. Inače, u Austriji je proglašena trodnevna žalost, zastave su na pola koplja, a učenici će u školama koje su danas zbog sigurnosnih mjera bile zatvorene, sutra na nastavi minutom šutnje odati počast žrtvama napada. Gordane, hvala ti na javljanju u emisiju Otvoreno. Nastavljamo sada emisiju razgovorom s našim gostima u studiju u Zagrebu i u Zadru. Gospodine Ogorec, nakon svega što smo čuli, zašto Beč, zašto mirna Austrija? Pa iz prostog razloga što je to tamo lako moguće bilo napraviti. Naime, terorizam i teroristi uvijek udaraju, da tako kažem, umekano. Drugim riječima, tamo gdje možda su se sustav sigurnosti, službe sigurnosti, možda su se malo opustile, pa nisu bile dovoljno budne, nisu dovoljno pazile. I stvorile su se jednostavno mogućnosti za takav jedan napad. Koliko vidim iz ovoga što se do sada može, informacije koje su dolazile, prilično su kontradiktorne. Da li je bilo 6 pozicija na kojima je izvršen paralelni napad, da li je bio jedan, da li su bila dvojica napadača, znači još uvijek se puno toga ne zna. Ako je bilo 6 mjesta na kojima je izvršen napad, onda možemo govoriti o jednoj organiziranoj aktivnosti. Drugim riječima, to ne može napraviti jedan čovjek, pa niti dvojica. Znači, govorimo o tome da ih je bilo sigurno više ako je to bilo na 6 mjesta. Sad čekamo da se kompletno završi ta istraga, pa ćemo onda biti, kako sam kaže, imat ćemo više informacija, bit će sve sigurnije. Da. Idemo do Zadra. Gospodine Akrap, je li bilo sigurnosnih propusta u Austriji? Čuli smo o napadaču, bio je u zatvoru, htio je ući u Siriju, pa je uhićen, deportiran u Austriju. Pa teško je dati točan odgovor na to pitanje, znate, jer postoji, Europa se temelji na demokraciji, ljudskim pravima, slobodama. Ako nema dovoljno dokaza za određivanje određenih represivnih i kaznenih aktivnosti prema pojedinim i mjera prema pojedinim osobama, onda u tom kontekstu ne možemo ići na takav način. I ono što recimo stoji pred nama, i ja sam tu
skloni da mi razgovaramo o uzrocima ovoga i da izvlačimo pouke kako bi mogli riješiti ovaj problem i slične druguće koji će nam se nažalost ponavljati u budućnosti je koja je to razina govora mržnje, netrpeljivosti, podjela, netolerancije na društvenim mrežama i medijima koja može i treba biti sankcionirana instrumentima pravne države. Naime, pitanje je kad se neko poziva, na primjer, u svojim objavama na društvenim mrežama da frakcije Crvene brigade su organizacija koju treba poštovati, to što su oni radili, uzima samo primjer, je kao nešto što treba napraviti, bla, bla, bla. Pitanje je u koje je to razina aktivnosti takvih kojima onda država treba reći da, ovo je govor mržnje i društvo mora biti to koje će to osuditi. Međutim, nisam za to da se ide represivnim mjerama, jer i ovo što ste vi rekli u vašem prilogu, jedino zajedno se s tim možemo suočiti. I posebno pozdravljam i nadam se da će tu doći sa prelazak sa riječi na djela, da će se islamski svijet, pogotovo u situacijama islamističkog terorizma, vodeće države iz islama, pridružiti Europi, jer ovo nije europski problem, ovo je globalni problem. Islamistički terorizam je globalni problem i on se ne može i ne smije rješavati bez država kojima su na vlasti vrhunski islamski autoriteti. Da. Je li globalni problem ili trenutačno europski, gospodine Vidmarović? To je isto teško reći. 8 mjeseci smo u pandemiji. Da. I sada su krenuli Pariz, Nica, Beč. Pa terorizam, i ovo povezujem sa izolacijom i lošom ekonomskom situacijom i tom činjenicom da je prije tek nekoliko godina zapravo donekle pobjeđen ISIL. Radikaliziraju se mladi ljudi koji su bez cilja, bez glave, pokušavaju ponašati nešto, pokušavaju naći svrhu u životu, nalaze na ovakav način. Je li to europski problem? Rekao bih oprezno da nije to baš najveći problem, s obzirom na to da prema statistici Europola najveća teroristička aktivnost je separatističke naravi, etnoseparatističke naravi, nakon toga ide desni terorizam, lijevi terorizam, anarhističke grupe, desne grupe i tek nakon toga ide džihadistički terorizam. Međutim, džihadistički terorizam je najglasniji, to je krvavi kabuki ples u kojem su ratne boje, u kojem je puno simbolike, divlje skakanje, on je za mase i on naravno odudara od naše svakodnevice, jer svako od nas na ulicama može poginuti na 100 načina, međutim, to se zove ontološka sigurnost, zbog toga što smo navikli na tu svakodnevicu, ne osjećamo prijetnju, islamistički terorizam ovakav, odnosno kvazi-islamistički terorizam, odudara od norme i on nas strahovito plaši. Rješenja nema jednog kvalitetnog, to je kompleksna mjera na koji način ti mladi ljudi i ljudi srednje dobi mogu steći nekakav smisao u životu i na koji način ih se može involvirati u život zemlje, zajednice, da ne traže identitet tamo gdje ga ne treba tražiti. Austrijski kancelar Kurz danas je rekao: svima nam mora biti jasno da ovo nije spor između kršćana i muslimana ili Austrijanaca i imigranata. Ne, ovo je borba između goleme većine koja vjeruje u mir i nekolicine koja želi rat. Ovo je sukob civilizacije i barbarizma. Kolega Matković. Pa, osnovni je problem. Ja prije svega osobno ne vjerujem da je ovo moguće brzo riješiti. U Francuskoj ćete staviti pred svaku crkvu 2 naoružana policajca. To ne rješava ništa. Osnovni je problem, onako kako ja vidim, je zapravo što islam nema vertikalnu hijerarhiju. Ko je glavni sunit? U katoličkoj crkvi glavni je papa i oni ispod pape slušaju. Ovdje nema te hijerarhije i što se onda događa? Vi zapravo u džamiji, vlasnik džamije angažira onoga koji će propovijedati petkom. Vi Kuran možete čitati na različite načine. Bibliju nemrete čitati ili Sveta pisma, jer će vas tamo nekakva kongregacija za nauk vjere će vas izopćiti. Ovdje vas ne može izopćiti, jer se ne zna ko je. I to je problem, mislim, bez takve nekakve, šta može država Saudijska Arabija napraviti ili ne znam, bilo koja od tih država. Gdje je vođa sunita? Ko je taj šef koji izdaje direktivu? Nema ga, nema ga. Druga stvar, uopće u toj islamskoj kulturi je odvojenost države od crkve koju mi tako jako zagovaramo. To ne postoji. Jer pogledajte, ajmo pogledati živote Isusa Krista i Muhameda. Kako su završili?
Isus je završio na križu, prognan, sljedbenici se razbježali u tišini, saposakrivali se. Muhammed je završio kao vrhovna, sudska, vojna, politička, svakovaka vlast. Prema tome, ne možete vi odvojiti crkvu od države, znači nešto laičko napraviti, pa tu nek vam bude džamija, tu će moja ženska prava. To ne ide zajedno, to ne postoji, to je nemoguće. I tu vidim veliki problem, međutim, to ne može Europa, to ne može Evropska unija riješiti, to ne može, ne znam ko to može riješiti, ali je sigurno, barem kada je riječ o Europi, o tim naraštajima, ovdje koji rastu, kad vi pogledate, ipak u golemoj većini su ti mladi ljudi koji su to rade, oni su zapravo rođeni u Europi. I tu je problem, znači, postavlja se pitanje integracije uopće tog procesa. Međutim, bojim se da je sada prekasno o tome razmišljati. Recimo, ne znam, evo, Alžirci su počeli dolaziti u Francusku još nakon Prvog svjetskog rata. Prva džamija je otvorena 1926. u Francusku. Danas ih ima negdje oko 2500. Ali zapravo, kad su ti radnici masovnije počeli dolaziti ovdje, nije bilo odgovarajuće politike, prihvata, pokušaja uklapanja. I vi zapravo danas, ako je riječ o Francuskoj, koju bolje poznam nego Austriju, tamo zapravo imate masu ljudi, mladih, kojima su tata, mama, dida došli iz Maroka, Tunisa, najviše iz Alžira, koji nemaju nikakvu profesiju. Nisu ništa. Jer u Francuskoj morate ići u školu do 16. godine. Nakon toga ne morate ići u školu. Da li ste vi do 16. godine završili tu školu? To nema veze. I vi se nalazite u jednom svijetu. Vi ste zapravo nepismeni. I nemate nikakvu struku i sad bi htjeli raditi. I to dobro plaćen posao. Naravno, ne možete dobiti nikakav posao, kamoli dobro plaćen. I neka vam se nađe u ovoj džamiji koja vam je najbliža, nekih imam koji ima tog svoje, to tumačenje islama malo radikalnije, to je eksplozivna smjesa koja taj čas može eksplodirati. Vi to ne možete. Kako u Francuskoj negdje ima oko nešto više od 5 milijuna muslimana. Međutim, to se ne zna koliko ih ima, jer je Francuska građanska država i vjera je vaša privatna stvar. Niko vas u Francuskoj ne smije službeno pitati koje ste vjere. Prema tome, neka ih ima i 3,5 milijuna, negdje ih ima između 3,5 i 5. To je ogromna masa ljudi. Kako ćete vi to policijski nadzirati? To je nemoguće, mislim. Da, vratit ćemo se malo na Francusku. Samo da još prokomentiramo jučerašnji napad u Beču. Gospodine Gorec, prema planiranju i izvršenju, sve to podsjeća na Pariz 2015. ali i Brisel kasnije. Da. Kad govorimo o terorističkim napadima, imamo nekoliko klišeja. Recimo, jedan kliše da se opskrbe sa eksplozivom, opašu se sa pojasom šehida i teroristi samoubojice ode u masu ljudi i raznese sebe i sve oko sebe. Drugi kliše, to je ovaj napad sa vatrenim oružjem. U zadnje vrijeme imamo sve češće napade sa hladnim oružjem, vrlo smrtonosne, vrlo brutalne i napade sa nekim, da tako kažemo, objektima, stvarima koje u stvari nisu oružje. Recimo, ponovo se vraćamo na Nicu kad je onaj sa kamionom terorista zaletio se u masu ljudi i ubio 80 ljudi. Tako da govorimo o tome da su ti neki klišeji, već opće poznata stvar, prepoznatljivi. Kako doći do tog naoružanja? Za hladno oružje manje više je jednostavno. Ali za vatreno oružje, koliko sam vidio, ovaj terorist je napao sa kalašnjikovim, imao je i pištolj. Tako da, kako je do toga mogao doći? Mlad čovjek, 20-godišnja. Prema tome, u Slovačkoj kupio, da, različite su priče, ali ne službene. Da. Gospodin Akrap iz Adra se htio uključiti, reagirati. Ma, čisto samo jedan mali komentar. Zašto sam naglasio da je posebno bitno za ovo što je rečeno da je Saudijska Arabija, posebno ako to dolazi iz ureda Mohameda bin Salmana, prestolonasljednika, jako bitno u Ujedinjenih Arapskih Emirata. Naime, vi u islamu imate dvije glavne struje pored nekoliko drugih dodatnih koje nisu toliko bitne. Znači, suniti i šiiti. Imate jednu šiitsku školu kojom upravlja Iran. Imate 4 sunitske škole koje su jako bitne, za koje se mora poznati kako bi se razumijevao islam i svi procesi unutar islama. Jer unutar sunita i unutar šita imate dalje grupe i podgrupe njih organizacija tih i vjerskih učenja. Ono što je bitno, najveći broj ljudi koji radikala i ekstremista i terorista koji se vežu za područje Europe, uglavnom su vahabiti, vahabijsko područje, a to je upravo onaj dio vjere onog tumačenja sunita, odnosno sunitskog islama,
koji je u temeljima Saudijske Arabije. Prema tome, ako je Saudijska Arabija odlučila prekinuti sa takvim naukovanjima pojedinaca iz tog reda vahabitskog, mislim da je to jako bitno i to može bitno pomoći u suočavanju i rješavanju tih problema na preventivnoj razini tamo gdje to treba raditi, a to nije samo Evropa, nego društvo i na cijeloj razini. Sunivid Marović, tko je kriv za ovu radikalizaciju? Društvene mreže? Sve zajedno. Procesi, plus ima jedan fenomen da ljudi koji su rođeni ovdje, muslimanske vjere, ali rođeni u EU, imaju taj uz ekonomske probleme, probleme socijalizacije, o čemu je bilo rečeno, idealiziraju na neki način i tu borbu i te radikalne ciljeve, ne znajući što ih zapravo tamo čeka. I to je jedan fenomen koji se dešava i sa običnim građanima, dakle nemuslimanima koji putuju izvan domovine, ostavljaju. Oni su uvijek konzervativni birači, iako dugi niz godina žive van svoje domovine. Naravno, društvene mreže pomažu u širenju, posebno društvene mreže koje imaju snažnu enkripciju, komunikatori pomažu u širenju toga. Međutim, opet bi malo pokušao smiriti i situaciju i građane. Radi se o tome da ovo nisu jako dobro organizirane stvari. Ove su stvari bez glave i repa. Dakle, tu nema političkih ciljeva, poruka, vjerskih poruka snažnih. Dakle, vi u jednoj katoličkoj Francuskoj idete ubijati grčkog svećenika, onda stvarno ne znate što radite. I to je dokaz toga da to nije toliko opasno, jer danas više ne postoji, osim Al-Kaide i ostataka ISIL-a, još nekih drugih izvan Europe terorističkih organizacija, vi nemate na tlu Europe velikih organiziranih domaćih terorističkih organizacija kao što je nekoć bilo kao ETA, pa IRA, pa onda Bela Ruka, ako se sjećamo, koje su mogle ubiti i kraljeve i vladare. Toga više nema. Ovo su vukovi samotnjaci koji se ponekad skompaju, spanđaju s nekim idejama i onda izlaze s time van. Pri tome sami nesvjesno kopirajući europske modele ponašanja i društvenih kodova, budući da islam je, u islamskim zemljama postoji jedna, izrazit ću se neznanstvenim rječnikom Lava Gumiljova, ruskog filozofa, pasionarnost. Islamske arapske zemlje su pasionarne, tamo se voli raditi kolektivno nešto. Ovi vukovi samotnjaci kopiraju individualistički pristup ponašanja Europe, idu sami. Pri tome su motivirani uvrijeđenošću, jer to je opet jedna europska, ajmo reći, fora, da se zbog slobode govora, odnosno političke korektnosti, pardon, da se širi spektar onoga na što se čovjek može uvrijediti. Dopušteno je vrijeđati se na sve. Ja se mogu na vašu kravatu uvrijediti jer mi vrijeđa osjećaj, ne znam, ovaj studio. I onda, naravno, ja mogu s time ići na sud i govoriti da ste vi mene uvrijedili svojom pojavom, tražiti kompenzaciju nekakvu. I sada ti ljudi traže u biti, to je sud, oni traže kompenzaciju za svoje osjećaje, ali u krvi. Na jedini primitivni način koji znamo. Vrijeme će to riješiti. Tu postoje, naravno, svi smo o tome rekli, ne postoje jednostavne varijante, ne možete ih isključiti. Postoji jedna varijanta, ali niko neće na to pristati. Da se zamoli Kinu da uveze tehnologiju raspoznavanja lica i da se u Francuskoj otvore kampovi za reedukaciju. No, mislim da to ljudi neće prihvatiti. Da. Kad smo kod Francuske, kolega Matković, je li problem u njihovoj migrantskoj politici? Sigurno. Jer Francuska je nakon Drugog svjetskog rata, bilo je jasno, zemlja je bila dosta srušena, trebat će radne snage i poslodavci su počeli, nisu ti ljudi došli sami od sebe, ti iz Alžira, iz subsaharske Afrike, nego su ih poslodavci zvali kad nisu mogli nabaviti dovoljno Portugalaca, Španjolaca ili Talijana, to je tada još bilo sve francuske kolonije. Oni dolaze. Međutim, dogodilo se ono s čim se nije računalo, a to je da će oni ostati ovdje. Trajno će ostati. I tu je zapravo, recimo, generalu de Gaulle, jer se to u njegovo vrijeme počinje, tada su tih 30 zlatnih godina francuskih, on jedno nije htio da mu oni dođu živjeti u centar grada. Pa je počeo onda ovakve nekakve satelitske naselja, spavaonice graditi. Tu se oni naseljavaju. Oni su prvo živjeli u neljudskim uvjetima, pa čak francuska država počela graditi kao nekakva, ajmo reći, samački hotel bi to rekli. Kasnije su niknula naselja jer su prvo dolazili samo muškarci. A onda su dolazili, onda taj je zakon o ujedinjavanju obitelji,
polako su počele dolaziti njihove supruge i djeca. I što se dogodilo? Nije postojao nekakav plan, nema ga ni danas, da se ta djeca uklope u novi sustav vrijednosti. On ga, barem da ga zna, mislim, ne da ga on blok ga odbija. S druge strane, nastoje jedno izvjesno razočaranje, jer to ipak nije med i mlijeko. Kad ste vi došli tamo iz Alžira, Maroka, sad nije to baš da ćete zarađivati tisuće franaka ili eura. Mora se raditi, a i taj rad baš nije nešto, Bog zna kak, plaćen. Naravno, vi se onda osjećate poniženo, vređeni ste. Šta je to? Sistem školstva je takav. Da, možete sa 16 godina idete u školu, poslije izađete. Međutim, šta se dogodilo? Dogodila se jedna promjena tehnologije. Jel, tekstilna industrija, ovo što je zapošljavalo fiziku, lopatu, metalurgija, nema je više u Francuskoj. Tekstilna industrija, nema. Propala, kemijska industrija. Dogodilo se, ali se pojavile nekakve nove djelatnosti koje zahtijevaju informatičku pismenost. Kaj ću ja s vama? Vi niste zanimljivi, ne možete biti čuvar uopće. Ja sam snimao prije 10 godina tamo gdje on je čuveni Stade de France. Tamo je prije bio nekakav Janko Gredelj, zapušteno područje. Oni su napravili veličanstveni stadion, nogometni, i tamo je nekakva, ajmo reći, radnička, nekakav poslovni dio Pariza. Oni nisu mogli u tom Saint-Denis naći kvalificirane ljude, nego ljudi iz Pariza dolaze u Saint-Denis. Čak i čuvari nisu tamo, jer da bi položio ispit, moraš znat pisat da bi ti ja dao pištolj pa da me čuvaš tamo. Tu je problem. Nema nekakvog rješenja hitnog. Drugi je problem taj što zaista kontrola nad džamijama. Evo, vi ste rekli malo prije, ja se za tim ne slažem. Postoji to moguće tumačenje po Kuranu. Pazite, Kuran priznaje Mojsija, priznaje Isusa. Profet, prorok Muhammed je posljednji. Preko njega se Bog posljednji puta obratio čovjeku i više neće. I vi to trebate priznati. To znači, kad mir će biti kad svi pređu na islam. Onda će stvar biti riješena. To je jedno od mogućih tumačenja. I sad kako? Vi ovoga ne možete kontrolirati, možete ga protjerati. Jel, ajde, ako ga, ali kak sad? Zašto je? To je tumačenje. Ne postoji nekako službeno tumačenje, pa idete pitati kongregaciju za nauk islama, je li to ovo, je li ovaj heretičar ili šta je on to? Ne može. Prema tome, sve što je druge vjere, ove, što je poznat, što je kršćan ili židov, to je neprijatelj, gotovo, točka. To je jedno od mogućih tumačenja. I tu je taj izvor jedan permanentni radikalizacije i to Francuska pokušava nekako riješiti da uvede nekakav sistem da se te imame stavi pod nadzor. Ali vam to jako teško ide. Mislim, kako ćete to izvesti? Spominjali smo Francusku, sad Austriju, jučerašnji slučaj. Gospodine Ogorec, koliko je siguran ostatak Europe? Ili je samo problem u tim državama? Pa jednako kao i ovo gdje se događaju nevolje, da tako kažem. Od terorizma nitko nije pošteđen. Niti je itko sigurno od terorizma. Terorizam se jednostavno pojavljuje tamo gdje možda su sigurnosne službe na neki način previše liberalne ili previše slabobudne, da tako kažem. Drugim riječima, kad govorimo o terorizmu, nijedna zemlja na ovom svijetu nije od njega potpuno sigurna. On se pojavljuje periodično svuda. Trenutno je cilj Zapadna Evropa. Dobro, tu je u velikoj mjeri zemlje koje su na neki način bile uvoznici, da tako kažemo, radne snage. Imali su potpuno pogrešnu politiku prema toj radnoj snazi. Došlo je do getoizacije velikog dijela stanovništva. Getoizacija javlja veliko nezadovoljstvo, javlja se frustracije ljudi koji su tamo getoizirani, nema integracije u širi prostor, nema integracije u društvo i naravno radikalizacija je izlaz iz svega toga ili bolje rečeno posljedica svega toga. Tako da zemlje koje su getoizirale dio svog stanovništva mogu očekivati žešće, intenzivnije, češće terorističke napade. Ali nijedna druga zemlja nije pošteđena, niti je sigurna od njih. Gospodine Akrap, u Europu smo unijeli humanost, migrantski val i valovi prolaze i kroz Hrvatsku. Koliko je radikaliziranih, ajmo tako reći, prošlo tim putem prema Europi? Teško je točno odgovoriti na to pitanje. Postoje različite procjene s obzirom na broj migranata, je li to 1%, 5%, 10%. Međutim, jedan kao osoba koja je spremna počiniti terorističko djelo je vrlo velika opasnost.
Činjenica je da mi smo suočeni sa problemom krivotvorenja osobnih dokumenata s kojima te osobe sada putuju, znači kojima se oni prikrivaju svoj stvarni identitet, svoje stvarno porijeklo i pokušavaju se prikazati da su ili politički ili gospodarski migranti, a ne samo osobe koje praktički dolaze u Europu kako bi radikalizirale druge ili organizirali izvele terorističke napade. Naime, kad se analizira cijela situacija koja je bila u ratu u Siriji, zna se, sigurnosni sustavi znaju da je veliki broj uređaja koji se koristio za izradu osobnih dokumenata, kao i broj, veliki broj takvih bjanko dokumenata iskorišteni, daju se brojni novi identiteti tim ljudima. S druge strane, velika količina ljudi, veliki broj ljudi, migranta koji se kreću, praktički su dolaze iz područja srednjeg i daljeg istoka i područja Sjeverne Afrike. Prema tome, to su sve aktivnosti kojima se treba sigurnosni i preventivni sustav baviti na način da se treba pokušati što zajedno na razini Europske unije, što u suradnji sa domicilnim službama, jer mislim da se ne treba usrećavati i pitati države koje se nalaze na njihovom putu, jesu li ih evidentirane i kako su ih evidentirali, pod kojim nazivima, jer tek jedino na takav način, međunarodnom, širokom međunarodnom suradnjom, mi možemo pokušati identificirati te migrante. Jer kad pogledate sve one izazove s kojima se recimo Bosna i Hercegovina kao društvo sada suočava, s obzirom da se veliki broj migranata nalazi na njihovom području i radikalizacije pojedinih vjerskih zajednica i medija, medijska djelovanja koja su pod kontrolom pojedinih islamista na području Bosne i Hercegovine, mislim da se tu treba uzeti obzirne, vrlo pozorno pratiti što se tamo događa i ozbiljno obratiti pažnju na cijeli taj migrantski val. Gospodine Vidmarović, zašto Europa nema neko jedinstveno stajalište oko svih tih situacija? Pa zbog toga što je takav svijet i države vrednuju svoje poglede, svako ima svoju interpretaciju. Međutim, ovdje je izrazito bitna sigurnosna suradnja. Dakle, nije sad toliko bitno što mi kao građani možda imamo drugačije stavove i gledamo na to. Bitno je koliko se surađuje, na primjer, u sigurnosnom smislu, koliko sad pokazuju koliko su važne te multilateralne veze, na primjer, sa Rusijom. Jer je dosta terorista i ne samo kod nas u Europi, nego u SAD-u, iz Čečenije, etnički Čečeni. Dakle, suradnja sa Rusijom. Onda bih rekao da je Europska unija počinila jednu, kroz sve ove godine, desetljeća, jednu kobnu grešku što nije Tursku pustila u bližu integraciju. Zbog toga što bi Turska sada, da je na neki način kroz prisniju kao članica Europske unije ili kroz neku prisnu političku ekonomsku integraciju, mogla biti jedan faktor stabilnosti. Jer kad imate u Europskoj uniji jednu muslimansku autoritetnu zemlju, onda bi potencijalni ljudi koji bi se radikalizirali mogli osjećati da imaju svoj glas u toj uniji. Osim toga, stalno se zazire od Turske, ona je ovakva, onakva, ljudska prava, sve je to jasno. Međutim, uvijek zaboravljamo da je Turska, na jugu Turske počinju pravi problemi, pravi noževi, mačete, ubojstva, krv, koja se proljeva. I Turska je ta. Turska na svojoj sjevernoj granici ima pristojnu Grčku. A što ima dolje? Ima horde i horde pravih džihadista i terorista. Usudio bi se reći jednu možda kontroverznu frazu, ali Turska je predziđe kršćanstva. I kada bi se surađivalo bolje sa Turskom, onda bi Turska iz pasivnog promatrača onoga što se kod nas u Europi događa mogla postati aktivni pomagač u provođenju, odnosno u sigurnosnoj slici Europe. Je li Turska problem? Ne bih rekao isto tako. Nije mi jasna ovo što je kolega rekao da je Turska predziđe kršćanstva. Ta malo mi je teza prilično nejasna, pogotovo u današnje vrijeme kada govorimo o politici Erdogana kao jednog, da tako kažemo, izrazito muslimanskog političara. Tako da... Politički muslimanskog. Da. Tako ne muslimanski muslimanskog, ne politički. Politički muslimanskog. Tako da govorim ovo to da je baš Turska predziđe kršćanstva, nisam baš siguran u sadašnjim okolnostima i u sadašnje vrijeme. Ne znam što ste po tim mislili reći, ali Turska je jedna velika zemlja, to je moćna vojna sila, to je moćna i općenito sila na ovom prostoru, sa vrlo snažnim političkim ambicijama, koje bi se trebalo što je moguće više poštivati u onom kontekstu u kojem se Turska kao tako može jednostavno percipirati i staviti je u kontekst gdje ona je. A ona je na jednom vrlo turbulentnom, značajnom i važnom geostrateškom položaju. Tako da
Turska nije problem, a ne bi je trebalo ni pretvoriti u problem. Kako se Europa može boriti protiv terorizma? To smo vas pitali na našoj stranici na Facebooku. Evo nekoliko komentara, pa onda još idemo na završne riječi. Ivica Beškara. Problem je što svi znaju kako to riješiti, ali nitko ne želi to javno i glasno izreći zbog straha da ga se ne proglasi ekstremistom. Svaki čin terorizma izaziva javno zgražanje i iznova pokazuje slabost obrambenog sustava. Plaš car teško. Prvo, neke članice su se teško griješile kao kolonijalne sile. Drugo, vjerski fanatizam ne poznaje granice. Kada neki u Europi shvate da je vjera privatna stvarana država, bit će manje zla. Treće, divlja globalizacija i podloga za terorizam. Suad Salkić, Europa se može nositi s terorizmom samo isključivo ne šireći islamofobiju. Kao što je jutros rekao premijer Kurz, ovo nije sukob kršćanstva i islama. Stvari nazivati pravim imenom, a kojoj vjeri pripadao ekstremist ili skupina. Mišljenja sam da Europa plaća ceh američkih ratova i izvoza demokracije u islamske zemlje posljednjih 15 godina. Domagoj Kožul, teroristički ideolozi žele isprovocirati našu pretjeranu reakciju. Jako dobro znaju da tim malim napadima ne mogu srušiti našu civilizaciju koju gledaju kao svog neprijatelja prema kojem su njihove države male i bespomoćne, ali znaju da poticanjem naše reakcije i utjerivanjem straha u kosti mogu na vlast dovesti desne radikale koji bi razjedinili Europsku uniju te nas time oslabili. A upravo to je njihov cilj. Cilj nije osvajanje, nego razjedinjavanje i slabljenje Europe i Zapada. Mladen Ruta, problem je u dosadašnjim politikama prema Africi i Aziji. Umjesto uvoza radne snage radi veće zarade, potrebno je dio proizvodnje i dobiti preseliti u domicilne zemlje migranata. Ne možete očekivati u Europi kupanje u ptičjem mlijeku bez posljedica. Dio Europe je neke od tih zemalja opustošio. Sada treba vratiti da bi bilo mira. Zbog vjera ni to nije sigurno. Još jedan komentar, Denis Graf. Ovi događaji samo su dokaz da je koncept multikulturalnosti pod svaku cijenu propao. Treba uvesti red. Te razne zaluđene sekte jednostavno moraju prihvatiti načine ponašanja u europskim zemljama i tu nema ali. Pod krinkom tih tobože velikih ljudskih prava i sloboda jednostavna masa čudaka radi što želi. Države moraju stegnuti remen pod hitno. Gospodine Akrap, kako riješiti problem? Integrativno, zajednički. Ne može se rješavati taj problem i od ozbiljna sigurnosni izazov samo na nacionalnu ili pojedinačnu razinu. I to je izazov za društvo u cjelini i ne samo na nacionalnu, rekao sam, nego i na europskoj razini. I opet ću ponoviti ono. Mi pitanje vjerskog radikalizma i fundamentalizma sa pozicija islamističke vjere ne možemo i ne smijemo i niti ćemo moći riješiti bez snažne, pune i ozbiljne suradnje sa Saudijskom Arabijom, Ujedinjenim Emiratima i sa Turskom. Jer kao primjer tih tri ključne zemlje. Naravno i sa Iranom koji se tiče Šita. Jer kad pogledate sve one procese koji su u zadnjih 6 mjeseci pojavljeni se i doveli su praktički do smirivanja određenih napetosti u Izraelu, a nemojmo zaboraviti da Izrael država koja ima odličan sigurnosni aparat, a donedavno su teroristički čini bili pitanje svakodnevnog događanja, znači sve one aktivnosti koje su i Saudijska Arabija i Ujedinjeni Arapski Emirati i još neke druge zemlje islamskog svijeta postigle u sporazumu sa Izraelom samo pokazuju da se zajedničkim naporima pitanje ove problematike može riješiti. S druge strane, samo društva koja su integrirana i gdje prevladava govor suradnje, gdje nema govora podjela, mogu se suočiti i sa drugim izvorima mogućih podjela u društvu i radikalizaciju. Kolega Matković, rečenica za kraj. A mislim da je, mora se tražiti dugoročno rješenje. To se ne može riješiti diplomatskim sporazumom preko noći. Treba, Europa bi prije svega trebala, to je neko od vaših gledatelja rekao, moramo da govoriti neku zajedničku dugoročnu politiku pa da ti ljudi više nemaju potrebu dolaziti u Europu. Subsaharska Afrika, tamo Francuska vodi rat već 7 godina, islam. Čemu? Zašto? Mislim, uvijek će tamo generirati se novi. Međutim, to je nešto što ne može jedna država sama riješiti. To mora biti neka zajednička dogovorna politika. Ja mislim da represivne mjere neće dati rezultata. I vi ne možete sve te pohapsiti. Velim, u Francuskoj ima bar 3 milijuna ljudi između 16 i 22 godine koji su nepismeni, gnjevni, bez posla. Kako ćete ih nadzirati? Nikad. Ne biti ih sve pohapsiti. Ne? Tako da, mislim, suradnja, apsolutno suradnja, iako ne vjerujem u ovu suradnju sa Saudijskom Arabijom, ali uglavnom Evropa bi trebala donijeti neku dugoročnu zajedničku politiku koja će uključivati i obrazovanje. Pazite, u jednom povijesnom razdoblju, ne tako davnom, dogodio se niz procesa koji nazivamo Arapskim proljećem. Iza toga je došlo do velike destabilizacije jednog velikog prostora.
preljevanja ljudi iz tog prostora na evropski kontinent. Da li će to sve rezultirati nekim evropskim proljećem, to ćemo tek vidjeti. Htio bih ponovo gledateljima poručiti, Interpol je sve bolji i bolji i Europol je sve bolji i bolji u suzbijanju terorističkih napada. Prema statistici, jako puno ih se otkriva, odnosno suzbija, o tome se ne govori. Terorizam je opada i jenjava u Europi. Hvala vam na sudjelovanju u večerašnjoj emisiji Otvoreno i vama u Zagrebačkom i gospodinu Akrapu u Zadarskom studiju. Naravno, hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste bili s nama. Otvoreno je sutra na programu u isto vrijeme, na istom programu HTV1. Ugodan nastavak večeri, doviđenja.